nam slavna, mila si nam ti jedina. Ja ću pomoć, sveti dan slavna tvoj sal nešećo, za te ziš svoj sebe reko, dom mi našim jednom staju boj, boj za dom, za dom, za dvojma paklena, nož najtiže svoj dom. A ovdje sam došao i zato jer je ovo zagrebačka postreba i čast svima, od srca. Ali nije isto ako ti padaju bombe na kuću i granate ili ako si u velikom gradu od skoro milijon ljudi, ipak prikriven velom privatnosti i anonimnosti i daći se u tu avanturu i tu pobjedu. I zato je bilo dirljivo u stvari ponizno gledat. Rijetko koristim riječ ponizno. Mislim da nije riječ u sportu, u nogometu i u košarci, jer sportaši ne smiju biti ponizni. Ali stvarno, stvarno gledaš ove dečke, sve su dečki, i gledaš te tople i hladne oči u isto vrijeme, više nisu živi. I ne sjećam se kad sam zadnji puta na nekoj obljetnici, bio sam na mnogo obljetnica, gledao u jednom karuselu, odnosno u jednom slajdu, fotografije ljudi koji su tu, a nisu tu. Jednog je poznao, više sam s njim u razredu, jedan smenu. Divljivo, no tjera te da na trenutak spustiš pogled. I da se zapitaš gdje sam bio ja. A ja nisam bio u ratu. Bio sam u Zagrebu, radio sam za Hrvatsku, ali nisam nosio pušku. Slava, čast, što da kažem, više od toga. I rekao sam da će govor, odnosno obraćanje, biti kratko. Moramo se držati zajedno. Naravno, u demokraciji nije moguće misliti isto, ni govoriti isto. I svađa kratka zna biti produktivna, ali bitno je da se složimo i da shvatimo da nas, malo koliko nas ima, ne možemo nikako uspjeti, da nemamo šanse ako nemamo nekakvu osnovnu razinu sloge. Uskoro počinje olimpijada, neće biti neka. Na toj olimpijadi mi se natječemo za medalje, a za te medalje se priprema manje od 700.000 djevojčica i dječaka koji su stari između 0 i 18 godina. Manje od jednog Zagreba. Naspram nacija koje imaju milijune, desetke milijuna, stotine milijuna. I to je nevjerojatna snaga. Ali to nije u krvi, to je u glavi. U glavi. Dakle, hrvatstvo nije sanjano stoljećima. Sanjano je 100 godina. 100 godina je strahovito puno. Prije 300 godina mi Njemci nisu sanjali o državi. Ali prije 100 godina Hrvati su počeli razmišljati o državi, onda su počeli žuditi, pa su počeli sanjati, pa su počeli očajavati, pa su počeli raditi. I onda se dogodio jedan rat u kojem su mladi ljudi, uglavnom muškarci, morali na život. To su oni.